Da, evo nas ponovo u studiju. Kod nas se menjaju gosti, navikli su već naši gledalci na to. Na pokretnoj traci. Hvala Bogu, pa su svi dobrodošli i vole da budu naši gosti, a i vi ste ih tražili. Ovoga jutra naš gost je gospodin Jovan Damjanović, predsjednik Svetske organizacije Roma. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Evo ti stižeš sa nekog sastanka Roma. 40. jubilar, jel tako? Moram da vam kažem da se u decembru održala pod pokroviteljstvom vlade Rumunije jedna velika romska konferencija gde je bilo preko 35 država. I mogu vam reći, između ostalog, da su donete istorijske neke odluke, bar po meni, da ćemo imati predstavnika komesara Roma za romska pitanja u Savetu Evrope. To nikad nije bilo. Iako su bile godine Roma, dan Roma, pomoć Evrope, ko hoće da snima filmove Roma. Rumunija, Evropskom unijom, ona je članica Evropske unije i vlada vidim da je podržala tu konferenciju, donete su odluke. Interesantno da imamo tri Roma u parlamentu vlade Rumunije, odnosno parlamenta Rumunije. Mi smo imali neka 4, sad nemamo ni jednog. Kako moguće da nemate ni jednog? Vi ste se međusobno posvađali, neki Romi su prodali svoje glasove, čuo sam. Pa ima svega, sad znate, to je duga priča, ja se nemam, nismo trebali da se svađamo, ja se s nikim ne svađam. Oni su se svađali sami sa sobom. Mi smo trebali da napravimo jedan program kako ćemo da prezentujemo u Skupštini za poboljšanje, ekonomsko osnaživanje, obrazovanje, stanovanje, zapošljavanje Roma. Međutim, oni su radili kako su radili i tako dalje i tako je to i prošlo. Mogu vam reći da je doneta još jedna odluka. Mi nemamo televizije, nemamo agencije. Doneta je odluka da se u Briselu otvori agencija za romska pitanja i za informacije. To je velika stvar. Jeli mi kad nešto se desi, vidite sad šta je u Bugarskoj. U Bugarskoj je strašno. Mene zovu i kažu ovo nije diskriminacija, ovo je fašizam, otvoren fašizam. Ruše kuće romskim zajednicama tamo koji su živali tamo dugo godina, 30 godina, 20 godina, 50 godina i tako dalje. I brutalno nastupaju, čak i vojska, čujem, od predstavnika Svetske organizacije koji su tamo, da vojska i policija dolazi brutalno nastupaju prema Romima. Iako je Bugarska članica Evropske unije, mislim da imamo konvencije, deklaracije o ljudskim pravima i pravima nacionalnih manjina, osobito Roma, ali tako je kako je. Pa ćemo sada uskoro, u stvari već danas ću tražiti da nas primi ambasador Bugarske u Beogradu i očekuje se jedna velika konferencija u Sofiji, u Bugarskoj, da vidimo, da razgovaramo sa rukovodstvom države, da to nije primerno da jedna država koja je članica Evropske unije se na takav način pristupa prema nacionalnim manjinama. Takođe... Kada će biti taj sastanak? Kada ćemo imati te informacije? Pa evo, ja danas treba da razgovaram sa bugarskom ambasadom, da nas primi i posle toga idem za Bugarsku na konferenciju. Dakle, posle ovog 40. jubilarnog Evropskog bala Roma, koji je održan 11.1.2019. moramo pomenuti da je bilo vrlo, kaže, pompezno, da je čak bio i mis Evropskog bala, devojke iz različitih zemalja. Vi ste takođe kao ambasador mira, dali ste nagradu organizatoru bala i dakle sve je prošlo onako kao što bi trebalo. Evo sad ću malo ukratko. Ja sam bio prijatno iznenađen. Prijatno iznenađen jer na tom balu nisu došli predstavnici iz Makedonije, građani, nego su došli, verujte, preko 20 država. Predstavnici Roma su došli na tom balu. To je organizovao predsednik Romske partije i član parlamenta Sobranja Makedonije. I upravo to veče je doneta odluka da se u parlamentu da se Makedonija zove Severna Makedonija. Tako da je to bilo pompezno. Bilo je 27 pevača. Od naših pevača su bili Verica Šerifović i Keba. Jovane, mi ćemo svakako želeti da saznamo šta se desilo na tom sastanku i koliko je važno da te odluke već doneti. Nadam se ćete ponovo doći. Ovo smo morali obeležimo, ovaj veliki događaj, i da javno se zna da se to događa i da se vodi računa o našem. Uskoro trebamo da otvorimo call centar u Srbiji. Eto, tim povodom čekamo. Hvala. Mi ćemo vas zvati da dođete i da to prosledite. Hvala najlepše. Imamo goste iz Amerike, moraju da ne čekaju. Nastavljamo dalje.